Evo ga, Žeko Kerum, pola sata prije 9 sati, malo ste uranili danas. A trebamo se sastati sa Veljanom Radojkovićem da se dogovorimo o prolongiranju konstituirajuće sjednice. Znači ništa danas od... Danas će se odgoditi za 17.7. jer ćemo ovih desetak dana pokušati, ne pokušati nego dogovoriti, uskladiti stavove programske između HDZ-a i HGS-a. Dobro, kažu ljudi da oni to žele staviti na papir, jel tu ispa neki... Ne ispa ništa, nego pitanje vremena, ne može se tako brzo to sve dogovoriti i zapisati. HGS traži tri resora, jel? Pa dobro, nije sad stavka šta traži, bitnije vidjeti koji su programi, planovi značeni s njihove strane, koji s naše, jasno je da oni imaju 11 vijećnika, mi 8, to je neki omjer 40-60 i sad treba vidjeti što su oni predlagali u programu, što smo mi, i sad to treba uskladiti i napraviti taj nacrt sporazuma i onda sazvati sjednicu i krenuti dalje. I onda ići u proračun, jer to je neophodno. Dobro, ste pričali s Oparom možda? Pričao sam sa Škorićem. Sa Škorićem. Da, on je predsjednik HDZ-a. Aha, dobro. Okay. Hvala. Hvala vama. Gdje se majstore? Šta je ništa danas o konstituiranju? Pa ne znam, vidiš. A? Kako je? Evo, Kerum kaže da ništa. E, nije loše. Nije loše, inače. Nije loše. Kaže Kerum da neće biti konstituiranje. Ne znam, vidiš. Ne znaš ništa. Okej, okay, hvala. Momci. Mama, dolazim tek na ručak. Evo Domagoj Marojević, sreli smo Keruma, jutros kaže ništa od konstituiranja gradskog vijeća. Kakve su vaše informacije? Vjerojatno danas ništa, ali za 15 dana. Za 15 dana, ajde strpljen spašen, okej. Okay. Evo je Marijano Puljak. Ajda, ajda. Ćao, čao. Nemojte mi sad bižati. Evo, sreli smo Keruma, kaže Kerum ništa danas o konstituiranju gradskog vijeća. Eto, to već znamo od ranije, znamo od jučer to. Aha, od nije jučer. To neka nova vijest. Dobro. Ja imam dojem da će dogovor biti zaključen, konstituiranje će biti. Nema, nemoj se nadati, nema ti ništa od tog dogovora, bar što se tiče današnjeg dana. Neki dogovor postoji, ali on ima svoje faze. Dobro, kako SDP komentira ovo, ajmo reći, odugovlačenje? Ovo odugovlačenje? Pa nemam nekakav komentar. U svakom slučaju, odavno već se govori o tome da postoji negdje nekakav tajni deal. Dakle, dvije stranke, HDZ i Hrvatska građanska stranka, dobro i uspješno koaliraju na županijskoj razini. Oni to vjerojatno planiraju, sad je već i očito, prenijeti i na gradsku razinu. A što kaže SDP? Pa evo... Predsjednica kluba vijećnika SDP-a kaže da sve ono što je, za što su opsluživali nju, odnosno za tajnu koaliciju Keruma, dakle sadašnji gradonačelnik, a kao kandidat Andro Krstulović Opara, je čak prozivao mene kako će SDP i ja objasniti svojim biračima i djeci za nekakvu tajnu, tihu ili ne znam kako već nazvati podršku HDZ-u, što naravno nije bila istina, to je bilo isključivo u svrhu diskreditiranja mene kao kandidatkinje, a u stvari prava istina se vidi upravo sada. S obzirom da HDZ i Hrvatska građanska stranka gospodina Keruma već dosta dugo i plodonosno surađuju, ja sam isto mišljenja da je trebala priprema za ovu sjednicu već biti napravljena i da nije ozbiljno s njihove strane ukoliko danas gradsko vijeće ne bude konstituirano. Međutim, to je sve demokracija, tako da tu nema... Navodno je zapelo jer da HDZ inzistira na nekakvom pismenom sporazumu, valjda da izbjegla neugodno. Pa ja se upravo nadam da će ta podjela tih resora i odgovornosti uistinu biti u najboljem interesu građana našeg grada, da se neće raditi u interesu bilo kakvih skupina. Evo, ja mogu garantirati, predsjednica našeg kluba je tu, da ćemo mi raditi sve u našoj moći što je moguće, da opravdamo povjerenje naših građana i da radimo u najboljem mogućem općem i javnom interesu.
Okay. Marijana Puljak, predsjednica stranke Pametno, evo čuli smo ništa danas o konstituiranju gradskog vijeća, vama nije neko iznenađenje, pretpostavljali ste takav raspust, da? Pa ja mogu reći da mi je iznenađenje odgoda, nije mi iznenađenje dogovora između HDZ-a i Keruma, ali to je ono što smo cijelo vrijeme i govorili, što se i očekivalo, da ti prirodni partneri, jel, konačno izađu na vidjelo, prirodni partneri već dugi niz godina surađuju, pa je bilo očekivano da će surađivati ovdje u gradskom vijeću, ali evo, iznenađenje je ta odgoda konstituirajuće sjednice. Mislim da je ovo sada isto nekakva, ne znam, predstava za javnost, da se malo glumi, da je ono, teško je dobiti ovaj dogovor i HDZ i Kerum da sastave dogovor, ali... Evo, stiže izaslanstvo Hrvatske građanske stranke. Jure, Gaga, živjeli, pozdrav. Jutro svima. Jure, vi ćete biti predsjednik gradskog vijeća. Nema pojma ja, šta će biti? A ne znate vi? Ne. Danas neće biti ništa. Evo, čuli smo Željka već, Željko je rekao. Znate, bolje od mene. Evo, mali intermeco, vraćamo se Marijani. Evo, Marijana, kako vi ovo komentirate? Navodno je zapelo, HDZ inzistira na nekakvom pismenom sporazumu, valjda da bi se izbjegla nekako neugodna iznenađenja, s obzirom na ono sve što je bilo u kampanji, jel? Ma ne znam na čemu je zapelo, ne pratim dogovore HDZ-a i Keruma, ali evo, ono što smo najavljivali, dogodit će se, dakle, dogovor između dvaju prirodnih partnera, tako bi rekla, a kažem, hoće li to biti danas ili za 15 dana, vidjet ćemo, želimo konačno počet s radom, pa vidjet ćemo kad će to krenuti. Ajde, može, hvala. Sada ću posjeti. Dakle, pjesmu Vice Vukova, to je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tuđini oluje kidali su nju, ali još uvijek tu smo, tu je sve dok mi smo tu. To dok mi smo tu, pretpostavljam da se odnosi na sve nas, vas pogotovo, da čuvamo ovu zemlju i da joj pružimo priliku da bude bolja čak i od onih riječi koje je pjesma govori. Ali da bi to bilo, mi svi zajedno i svi mi zajedno moramo uložiti maksimalni trud da se to dogodi. Danas je dan kad bi trebala početi funkcionirati gradska vlast. Zašto naglašavam funkcionirati? Jer vi znate vrlo dobro da 2017. grad Split
drugi grad u državi, prvi grad u ovoj županiji, nema proračun. Dakle, nema proračun, taj proračun treba donijeti što hitnije, jer svi oni koji ovise o tom proračunu i itekako čekaju rezultate rada ove gradske vlasti. Nadam se da ćemo imati priliku da šta prije pokažete da su građani odabirom vas, bez obzira pojedinačno o kome je riječ, odabrali ljude koji će znati zastupati njihove interese. Dakle, evo, prije svega na samom početku rada ovog gradskog vijeća čestitam svim vijećnicima koji su izabrani. Zahvaljujemo građanima koji su sudjelovali u ovom izbornom procesu i vjerujem da će ovo gradsko vijeće znati odgovoriti svim izazovima koji se pred njega budu postavljali, a sve na dobrobit građana grada Splita i grada u cijelosti. Ja se javljam u ime vijećničke većine u ovom gradskom vijeću, u ime vijećnika koalicije Hrvatske demokratske zajednice, HSLS-a i HSS-a i vijećnika Hrvatske građanske stranke koji predstavljaju vijećničku većinu sa zahtjevom da današnju sjednicu odgodimo za 15 dana iz razloga što svi znate da smo još u izbornoj noći, što ste vi kazali u samom uvodu, naš novoizabrani gradonačelnik pozvao je sve političke opcije i sve vijećnike u ovom gradskom vijeću da se priključe, da skupa dogovorimo čvrstu i stabilnu većinu, pozvali ljude da sudjeluju i u izradi proračuna za ovu i za sljedeću godinu i u tom vremenu, dakle bez obzira koliko je bilo dovoljno vremena, razaznalo je se tko je tko, tko želi sudjelovati u budućoj vlasti, a tko želi biti aktivna oporba. I mi upravo pri završetku tog procesa, koncem prošlog tjedna, u biti napravili smo dogovor sa predstavnicima Hrvatske građanske stranke, dogovorili smo da to bude politička opcija, s kojom ćemo složiti većinu, jer ostali nisu htjeli u tome sudjelovati i na tragu smo i na tragu, dakle, postizanja punog sporazuma kojim ćemo definirati buduće odnose, način rada u gradskom vijeću, prvenstveno, dakle, u onom dijelu koji se odnosi na programski razvojno strateški segment rada buduće većine u gradskom vijeću, zatim ustroja, ali i političkih odnosa i zbog toga je potrebno još određen broj dana da to dovršimo i ovo molim vas za razumijevanje, dakle, budući predstavljam volju vijećničke većine bez koje je nemoguće konstituirati današnje gradsko vijeće, da uvažite taj naš prijedlog i da danas 14 dana da se sazovete ovu sjednicu. Hvala lijepo. Uvažavajući vaše razloge, a u želji da ne pretvaramo ovu današnju konstituirajuću sjednicu u bilo kakvu političku tribinu, s namjerom da počnemo normalno funkcionirati, ukoliko nema potrebne većine, ja prihvaćam ali iz naznaku da je današnja sjednica prva konstituirajuća sjednica na taj način nije realizirana. Počimaju teći rokovi, u roku do 30 dana ja imam obavezu sazvati drugu konstituirajuću sjednicu i ukoliko se ne konstituira, naglašavam, u tom roku ide rok do 30 dana sljedeći i nakon 3 pokušaja konstituiranja vlada raspisuje izbore za gradsko vijeće Splita. Mislim da ste svi svjesni te činjenice, opet napominjem uz naznaku da grad Split nema proračun. Grad Split funkcionira, koliko god vam to teško zvučilo, pošto sam bio sudionik mnogih aktuelnih događanja u ovom gradu kroz protekle godine, znam šta znači funkcionirati bez proračuna, da mnogi korisnici proračuna su u poziciji da dišu na slamku ili da primaju vodu na kapalj. Niko nije položio prisegu, znači vi nemate većinu vijeću. Niko nije položio prisegu. Mogu pojasniti? Možete. Prisega je samo deklaratorne naravi. Vijećnici su po stupnjeno zakonu postali izabirani, što postali vijećnici. Znači, moramo vlada prisjeći. Moramo će nakon što se završi sljedeća sjednica i mandatno povjerenstvo verificira vaše mandate. Obzirom na tu činjenicu da nema mandatnog povjerenstva, da nema ni jedne radije, neće ti uvijek da se završi.
Petre, pa i ti se pridruži, evo, pa doći vam i Petar, aj. Evo, gradonačelniče, gradsko vijeće nije se konstituiralo, ima još dva pokušaja, pa ima još neke hipoteze i teze, šta bi moglo biti kasnije, kako vi komentirate? Ja se ne bavim hipotezama i tezama, dobro. Ovo je sasvim uobičajena situacija u kojemu gradsko vijeće, ukoliko nema većinu, ne može biti konstituirano. To je vrlo jasno i jasno rečeno. Svi koji pokušavaju iz toga nešto iskonstruirati je na njima. Činjenica je da ovog trenutka većine spremne nema. Ja vjerujem da će većina biti sastavljena što prije kako bih mogao u punini prioniti svome poslu. Dobro, sad je prilika da će to biti HGS. To ćemo vidjeti. Razgovori su između HDZ-a i HGS-a započeli jučer. Meni je žao što su se na moj poziv prvog dana nakon izbora druge političke stranke oglušile, međutim, grad ne može čekati. Da. Mislim da u ovom trenutku nikome nije u interesu imati nove izbore. Dobro. Potpuno je jasno da u na sljedećim izborima bismo mi, Hrvatska demokratska zajednica, imali kojeg vijećnika više, ali bismo opet došli u sličnu situaciju. Zamišljali bi karte, imali bi kojega karika više, međutim, punti se na kraju zbroje, tek koliko imaš 61 puna. Ok, nova podjela karata bit će za 2 tjedna, očekujete da će tad biti vijeće konstituirano i da će se moći... To ćemo vidjeti za 2 tjedna. Dobro. Evo nešto konkretnije iz vašeg opsega poslova, ili nam možete kazati, ne znam. Upravo sam sada sazvao ljude s kojim ćemo dovršiti program kojega smo u početku, već prvog dana započeli, a to je nacrt prijedlog proračuna. Mi smo ga sastavili i sad će moji politički partneri, dakle iz HDZ-a, imati prigodu vidjeti što smo mi to vrijedno napravili. Dobro. On je zapravo gotov, da je danas bila i sjednica konstituirana, danas bi na klupama vijećnika već bio prijedlog proračuna za 2017. na klupama. No, kako je sjednica odgođena, za 15 dana, budite uvjereni, bit će još bolji i dorađeni. Ok, hvala vam. Hvala vam.